mislim da je dobro da se malo šire objavi, tako da i ljudi saznaju, pogotovo s obzirom da su počeli godišnji odmori, pa da onda čuje vezano za ove javne pozive koji su pripremljeni. Bili smo, da li budemo ih stigli sad prije godišnjih odmora objaviti ili budu nakon godišnjih, ali evo, uspjelo se posložiti. Tako da, evo, danas je objavljena su dva javna poziva. Jedan javni poziv se tiče rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji s područja grada Krapine. Dakle, to je javni poziv koji je grad već, mislim da treću godinu ide, gdje je u gradskom proračunu je osigurano negdje oko 500.000 kuna, odnosno 66.365 eura, s time da za javni poziv je osigurano 58.110 eura, odnosno negdje oko 437.830 kuna. Ona razlika je za one koji su prijašnjih godina ostvarili pravo za sufinanciranje kamata na stambene kredite koji ide u 5 godina, se sufinanciraju. Tako da, evo, danas se objavljuje javni poziv za 4 mjere. Mjera 1 je sufinanciranje gradnje obiteljske kuće, dakle u iznosu od 50% prihvatljivih troškova, a najviše do 4.645,30 eura, odnosno u protuvrijednosti 35.000 kuna kak je bilo prije, odnosno sad kad se napravila ova konverzija u eure. Mjera 2 je sufinanciranje kupnje obiteljske kuće ili stana, također u iznosu do 50% prihvatljivih troškova i također do iznosa od 4.645,30 eura, odnosno protuvrijednosti 35.000 kuna. Mjera 3 je sufinanciranje kamate na stambene kredite za kupnju ili gradnju prve nekretnine, stana ili kuće, ili rekonstrukciju obiteljske kuće kojom se osigurava novi stambeni prostor, dakle u iznosu od 50% kamate za odobrene stambene kredite, to jest u maksimalnom iznosu do 99,54 eura, odnosno 750 kuna mjesečno. Znamo da su kamate u prvim godinama kredita i najveće, tako da ja mislim da je i to jedna značajna onda pomoć. I to se daje za do 5 godina otplate kredita, prvih 5 godina. I mjera 4 je financijska pomoć za poboljšanje kvalitete stanovanja ulaganjem u rekonstrukciju obiteljskih kuća kojima se osigurava novi prostor, također u iznosu do 50% prihvatljivih troškova, maksimalno u visini od 20.000 kuna, odnosno u protuvrijednosti 2.654,46 eura. Dakle, često to mnogi brkaju da bi si išli kuhinju urediti ili kupaonu postojeću, to nije za to, nego ne znam, ako ima netko tavan koji nije uređen pa ga preuređuje u stan ili dograđuje dio kuće čime se dobiva novi prostor ili, dakle, znači za takve stvari. Kao što sam rekao, ovo je treća godina da se ide sa tim natječajem. U prve 2 godine evo, bio je zadovoljavajući odaziv svih onih koji su bili zainteresirani, tako da vjerujem da će ove godine biti. Javni poziv je otvoren do 30. ili 31. listopada, odnosno zadnjeg dana u mjesecu listopadu ili do iskorištenja sredstava, s tim da moram, tako je koncipirano u natječaju, s tim da moram naglasiti, ako će biti više zahtjeva, povećat ćemo sredstva u proračunu kako niko ne bi ostao, dakle, da nije mogao ostvariti potporu. Te potpore nisu da će sad neko zbog toga se odlučiti i direktno ići ulagati ovdje u kupnju stana ili izgradnju kuće ili kupnju kuće na području grada, ali sigurno će mnogima olakšati, što su i korisnici koji su do sad dostvarivali potpore jasno rekli da im je to, ajmo reći, dobro došlo za neke druge troškove koje su imali, malo im se olakšalo. Tako da, evo, taj natječaj i javni poziv je danas otvoren. Može se naći na internet stranicama grada Krapine. I ono što ide po prvi puta ove godine, dakle, to je drugi javni poziv
mogu to tako reći, to je javni poziv za sufinanciranje stanarine za onima koji su u najmu stana kao podstanar ili na neki drugi način na području grada Krapine. Mi smo se javili tu na jedan javni poziv od Središnjeg državnog ureda za demografiju. Dakle, i tu smo ostvarili potporu od 19.440 eura, sad nisam izračunao koliko je to u kunama. Na taj javni poziv se mogu javiti mlade obitelji, tu se pod mladim obiteljima smatraju, dakle, do 45. godine života. Dakle, potpora, financijska potpora za mlade obitelji s djecom iznosi 180 eura mjesečno, negdje oko 1356,21 kunu mjesečno, odnosno najviše 2160 eura, odnosno 16.274 kune godišnje. Odnosi se za ovu godinu od 1. siječnja do 31. prosinca, dakle i oni što su imali na početku godine, dakle također mogu javiti jer se potpora odnosi za cijelu ovu godinu. Drugi je financijska potpora za mlade obitelji bez djece i mlade osobe. Tu se pod mladim osobama smatraju osobe od 18 do 30 godina života. Dakle, i tu potpora iznosi 120 eura, odnosno 904 kune mjesečno, odnosno najviše 1440 eura ili 10.849 kuna godišnje. Dakle, za ovu kalendarsku godinu govorimo od 1. siječnja do 31. prosinca. Kao što sam rekao, ta financijska potpora je osigurana temeljem javnog poziva na koji smo se javili od strane Središnjeg državnog ureda za demografiju. Uvjeti koji su u natječaju su propisani također od Središnjeg državnog ureda za demografiju. Mi smo istaknuli da tu će možda biti, koji smo više na terenu i nekih drugih, dakle, možda zahtjeva koji nisu direktno usklađeni sa onim što su oni stavili, jer je to pilot projekt, tek kreće i on će se s vremenom dorađivati, tako da ćemo vidjeti po svakom posebnom pojedinom zahtjevu, ako odudara od njihovih pravila, tražit će se suglasnost od Središnjeg državnog ureda. Dakle, evo, to ja mislim da je isto jedna dobra uistinu mjera, pogotovo oni koji nemaju mogućnost da si riješe stambeno pitanje, pa žive kao podstanari na taj način da im se troškovi stanovanja, troškovi stanarine, dakle, na neki način sufinanciraju i smanje. Normalno, tu ja vjerujem da će se pojavljivati možda određeni problemi, jer možda neki nemaju sa svojim stanodavcima ugovore, ali ugovor je, dakle, ono što je uvjet da bi se mogla ostvariti potpora. Evo, tako da mislim da su to dvije, također i taj javni poziv traje do konca listopada. Isto tako, ako će biti više zahtjeva nego što je osigurano sredstava, preostali dio, dakle, ako će biti više zahtjeva, ćemo mi kroz izmjene i dopune proračuna osigurati kako bi onda, dakle, svi mogli ostvariti to pravo. Evo, to je onak najkraće. Hvala vam na dolasku, hvala vam na mogućnosti da predstavimo javni poziv i da ipak puno više ljudi putem medija sazna da je taj javni poziv otvoren, a svi detalji javnog poziva mogu se naći na našim internet stranicama grada.